Predstavom, odnosno pričom iz grčke mitologije i domene Splitskog HNK, u Zagrebu su počele 30. Gavrline večeri. U 9 dana bit će prikazano isto toliko predstava teatara iz Hrvatske i susjednih zemalja, a 8 ih je u konkurenciji za nagrade. Ono što na obali nas čeka, gore je od svega što smo ikada doživjeli. Predstavo i domene je nastalo prema tekstu suvremenog njemačkog dramatičara Rolanda Schimmelfenniga, uprizorio je René Medvešek, izdivši dirljivu sagu o povjerenju u moć priče i moć glumca. Tu se doista od glumca traži i očekuje da na najbolji, najiskreniji način da sebe... Iako su ovogodišnje Gavriline večere jubilarne, organizatori nisu posegnuli za glamouroznim programom. Imamo jedan suženi izbor, kondenziran, da tako kažem, najboljih ansambl predstava koje smo mogli u ovom trenutku pronaći. Do 13. listopada vidjet ćemo zanimljive predstave koje je odabralo programsko vijeće festivala, a donose kazališta iz Splita, Rijeke, Sarajeva, Beograda, Maribora i Zagreba. Pa ja bih rekao da je zajednička nit baš to nekako povjerenje u ove kazalište kao mjesto kolektiviteta, kao mjesto zajedništva. Bogat popratni program uključuje i razgovor s publikom nakon predstava, a na kraju 30. Gavrinih večeri najboljim ostvarenjima bit će dodijeljene nagrade. Festival će zatvoriti Beogradski atelje 212 predstavom Kolovoz u okrugu Osiđ, koju na festivalu izvodi i kazalište Gavela.